Dragi moji prijatelji, pretplatnici i ljubitelji prirode, dobrodošli. Danas krećemo u obilazak novog vrha, vrha broj 3, Ivačka glava, koji se nalazi u regiji broj 1, Slavonija, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Visok je 913 metara i nalazi se na planini Papuk, to je park prirode, poznata planina u Slavoniji. Mi ćemo krenuti, sad malo je to teže objasniti, ali doći ćemo od Slatinskog Drenovca po cesti prema Velikoj, to je cesta koja ide kroz srce Papuka i tamo ćemo se kod nekog ratnog spomenika parkirati i onda idemo do vrha Ivačka glava. Sve to je cijelo vrijeme na granici Virovitičko-Podravske i Požeško-Slavonske županije, tako ćemo i hodati. Zapravo vidjet ćete sad kad vidimo pregled rute kut je znači plan da dođemo. Zima je tako da moramo se dobro obući, ali ne bi trebalo biti nikakvih problema. Evo, prije nego krenemo u obilazak i uživat u toj predivnoj prirodi, da vidimo prvo plan, znači gdje ćemo se parkirati i točno da vidite sve na mapi kako ćemo bići i šta ćemo vidjeti. Evo, pa da vidimo rutu. Ruta, evo naša standardna komut ruta, vrh broj 3, Ivačka glava, 913 metara, Papuk. Ovdje vidite plan, krećemo, sad malo je teže objasniti, ali između mjesta Slatinski Drenovac i Velika vidimo da vodi ova cesta preko Papuka. Što je od sjevernog dijela, od Slatine Orehovice prema Požegi, vodi ova cesta i na toj cesti, tu je poznato planinarski dom Jankovac, izletište Jankovac i ovdje planinarska kuća Jezerce, a ovdje vidite spomenik poginulim braniteljima. E, tu ćemo mi negdje probati parkirati kod tog spomenika i onda krećemo na uspon do Ivačke glave. Očekivano vrijeme hoda 1 sat 34 minute, 5,17 km, 150 metara gore i isto toliko dolje. Nema ništa osim spomenik je na početku i imamo vrh koji je kao vidikovac, piše viewpoint. Većinom je planinarski put 2,4 km, planinarski put 391 metar i ulica, sad sigurno nije ulica nasred Papuka, ali vjerojatno je jako dobar put, 2,27 km. Evo, to je ovaj dio oko Koprivnatog brda. Profil uspona, početni dio je ravan, znači ovaj dio oko Koprivnatog brda je gotovo pa ravan, onda imamo mali uspon, 17%, to nije nešto previše, pa opet ravni dio i do vrha 8,9, znači ne bi trebalo biti nešto prezahtjevno, nema velikih uspona do vrha, a to je za očekivati kad je 150 metara uspona, tako da ne bi trebalo biti teško. Jedino što je zima pa moglo bi nam biti hladno. Zato ćemo do opreme uzeti moju zimsku jaknu koja zapravo nije planinarska, ali je dosta topla pa ću nju uzeti. Također zimske hlače koje isto nisu planinarske ću uzeti i od planinarske opreme ide ova majica, kratka majica, moje gojzerice, salamonke, zimska kapa. I tako, od vode uzet ću, vjerojatno bi nam bilo dosta litra vode, ja ću uzeti 2 litre za svaki slučaj. Evo, to je otprilike neki plan. Nadam se da neće biti prehladno, iako još ima snijega i dosta je hladno vani, ali idemo vidjeti taj vrh Ivačka glava. Evo ga, pa za početak da vidimo gdje smo to ovom cestom stigli, gdje smo se parkirali i idemo vidjeti kako izgleda obilazak i kako izgleda vrh. Krećemo. Tu smo kod spomenika hrvatskim braniteljima. Vidite. Znači ovo je početak. Evo je spomenika. Malo da se udaljimo pa da vidite. Evo. Kupice i do ovdje vodi asfalt. Znači ako idete sa sjeverne strane, do ovuda vodi evo asfalt. Znači taman do spomenika možete bez problema.
Evo vidite, ja sam se ovdje dolje parkirao. Mislim da po tom putu tamo idemo lijevo. I sad da vidite navigaciju. Evo samo ovako ćemo. Ivačka Glava, Papuk, 913 metara. Da vidimo. Gdje smo se to parkirali? Establishing location. Ništa od ovoga. Moram ga ugasiti, ponovno upaliti. Mislim da je o tome stvar. Nema veze, pokrenut ćemo. Pokrenut ćemo na ovom drugom mobitelu. Dok ovog ne osposobim. A taj je star. Star je i taj me stalno zafrkava. Sad ćemo na ovome, vidite, ja si za svaki slučaj na drugi mobitel stavim. Evo, ovaj je odmah našao, vidite. Točno smo, znači, tu gdje smo planirali. Evo, sada malo udaljimo. Kako ćemo moći. Evo, točno smo na točci. I sad idemo oko ovog brda malo. I prema vrhu Ivačka Glava. Evo, neko ni samo mjeri rutu, to je to. Sad nam je zakrio obok. Či iza ovog brda i onda kreće pravi uspon. A mislim da ne bi trebalo biti preteško. Evo ga, to je to. Krećemo, idemo na uspon. Ovuda se dolazi preko koprivnatog brda. Vidite na drvetu natpis. A ovuda vodi put, ali tim putem kao ne smijete. To je Hrvatska vojska, piše, samo za potrebe Hrvatske vojske. Evo, i tu idete po tom putu malo. Mislim, ne smijete s automobilom, mislim da se pješice smije. Evo, i tamo valjda dalje, tamo se ide prema nekoj vojnoj bazi ili ko zna šta. Možda ćemo gore s vrha nešto vidjeti. Evo ga, a mi idemo ovdje lijevo. Ivačka Glava. I već smo sve bliže. Koprivnato brdo. Već smo sve bliže i ovdje izgleda počinje. Lijep uspon. Ovdje se isto može ovim lijevim putem dolje od glavnog puta. Evo vidite tragove. Jel to neka divlja mačka, o šta je to? Vidite. To nije pas. I nije... Možda lisica? Ne znam. Uglavnom, evo ovdje je natpis. Ivačka Glava. I čini se da se ide samo ovdje ravno. Nema skretanja. Samo ravno uzbrdo. Evo malo šumu da vidite. Čak nam je sunca malo ovdje stiglo. I idemo ovdje gore. E, sad ćemo se malo zagrijati ako nam je hladno. Idemo. Još 10 minuta. Vidite natpis. Ivačka Glava. Evo ga. Ne znam što se događa, ali nešto puca ko da neko bombu baca, nešto tako, onaj duboki zvuk neko iz puške. Iako ovdje je vojna baza, pa možda je to nešto vezano uz vojsku. Onak, malo čudno. Petak u podne. Da se puca. Evo, evo ga, idemo. Onaj početni uspon smo prošli. Sad je ovdje više manje ravan dio. I mislim da smo već jako blizu, piše 10 minuta, znači to smo mi za čas.
Idemo dalje prema vrhu. Još nismo na vrhu, ali evo neki znakova. Vrh Papuka, Vratnice, Ivačka Glava. Nevolja, Šraskriže, spomenik. Jankovac, Slavonski Drenovac, Sokolinom. Evo, tu je ko autoput, sve puno. Sve puno oznaka. Nevoljaš, mi smo tamo došli. A Ivačka Glava je ovo ovdje. Još valjda ovo gore. Ovo brdo gore na vrhu. Tako da, evo ga. Posljednji dio. I zanimljivo. Nema tragova u snijegu. Znači, od kad je pao snijeg, mi smo prvi, evo. Čudno da niko ne ide na tako na poznate vrhove Papuka. Evo ovdje je mala čistina. Možda ćemo imati pogod. Idemo do vrha. Evo završni metri uspona do vrha. Malo da vidite kako je strmo i baš je sunce gore. I malo da vidite za početak, evo samo ovako. Kroz šumu malo pogleda, čini se da je gore još bolji, još ljepši. Vidite kako je to lijep pogled. Gore vrhovi drveća, ovo desno vidite smeđe su u bijelom. Lijevo vidite Slavoniju. Djelomično sunčano, djelomično ispod oblak. Evo i ovdje ovaj uspon vidite i ovu Crnogoricu. I ovdje, ovdje kod uspona je isto. Je isto sunce. Evo, završni metri, vidim da je ovdje gori čestina, znači to je vrh. Idemo, znači tu gore. Ta-da-da-dam, evo nas, vrh, Ivačka Glava. Evo vidite, znači to je vrh. I imamo fenomenalan pogled. Evo kuda vodi ona vojna cesta. Vidite gore kupolo sunčano. Evo, na središnjem najvišem brdu. To je radar vojni, vjerojatno. Tako da, evo ga. Tu vodi vojna cesta. Evo vidite i Slavoniju. Barem sjeverni dio. Prema Virovitici. U biti ovdje prvo vidite Papuk. Opa, malo prenisko. Tako. Prvo vidite Papuk ovdje. I onda tamo u daljini počne Slavonija. Evo ga. Vidite kako je osunčana. I ovdje vidite bijelo. Grane ukićene bijelim ovim injem. Imamo i Crnogoricu. Djelomično je oblačno, tako da malo je tamnije, pa malo opet dođe sunce i tako kako oblaci prolaze. Evo Papuk. Ovako, ovo je negdje otprilike najljepši pogled. Uz onaj pogled prema radaru. Evo, sada vidite mene. Za mene. Evo sve imam. I ovdje se vidi kontrolna točka. HPO. HPO. Kutija. Tu se vjerojatno možemo upisati. Ali svi znate da se ja ne upisujem. Kad dođemo u sunce.
Uglavnom, evo ga, uspjeli smo. Gdje mi je, negdje sam vidio natpis, ja mislim. Izvor. Izvor Velić. Velić, nešto. Mogu ga sad, ga ne mogu vidjeti nigdje. Tu mi je negdje bio na kamenu natpis i očka glava i fačka glava. Barem mislim da je bio. Ne vaj se. Svi znate vjerojatno već po radaru da je to to. I po ovim pogledima. Na vrhu. Evo ga, to je to. A vidite kud se dolazi. Ovdje dolje. Ovdje do samog vrha je dosta strmo. Kratko, relativno kratko, ali je dosta strmo. Tako da morat ću paziti na spuštanju zbog leda i snijega. Dosta je sklisko. Ovaj radar je baš fascinantan. Zato jer lijevi dio kupole obasjava sunce, cijeli brdo, cijeli ovaj okrugli pravilni, vidite kako je kupola pravilna, od brda kupola, ne samo ova. I desni dio, sjeverni je u Inju, a lijevi osunčani dio je smeđo šuma. Baš. Evo, sve smo vidjeli. Na Ivačkoj glavi. I sad ja tu HPO, tamo uzmem žig. Vidite, i vraćamo se. Naravno, ću još malo uživati u ovim pogledima koje ste i vi sad vidjeli. Evo ka. Zato ja i idem. Ja najviše volim evo ovakvi spektakularni pogledi. Pogotovo negdje na novom mjestu gdje još nisam bio i kad me onda ovako oduševi. Ovo je stvarno predivno. Predivno. Ovo je jedan od boljih vrhova Papuka. Nisam još sve obišao, ali ovo je... Ivačka glava je spektakularna. Vidite i oblake gore. I tamo vidimo isto neke planine u daljini. Vi na kameri možda ne vidite, ja vidim. To je valjda u Mađarskoj. Evo ga. Evo, spektakl. Ništa, idem ja uzeti žik. I to bi bilo to. Evo ga, malo sam ja uživao u Ivačkoj glavi. I još jedno malo sve vidimo i vraćamo se. Evo Papuk i Slavonija i oblaci i sve super. Evo ga. Evo, to bi bilo to. Vraćamo se, naravno neću moći snimati. Jer vidite, vidite kako je strmo, a sklisko. Još jednom da vidite ovo. Vrh. Tu je oznaka HPO. I ovdje sam primijetio, vidite ove, kako je Ivačka glava zanimljiva. Vidite, stijene sa zelenom mahovinom. I to... Izgleda su dosta visoke stijene. Baš zanimljivo. Unikatno. Ove mahovine zelene baš daju poseban izgled. Uglavnom to je to.
Vraćamo se gotovo s ivačkom glavom. Koliko smo uživali, uživali smo. Ja sam se smrznuo. Idemo, spuštamo se. Spuštamo se. Evo, sad znamo da je ovo mjesto zapravo jedino mjesto gdje vidimo južni dio. Južni dio prema, vidite, Sunčani. A ne znam, tamo je valjda Požega i Požeška dolina. Pa vidi se, okej. Ovo sam ovdje otišao desno sa staze, da vidimo još i bolje. Evo. Južni i jugoistočni dio, otprilike. Hop, tamo je nešto, neki zeleni krov. Neka kućica na kraju ove. Na kraju ove očišćene doline. A ovo smo vidjeli tamo prema Soloniji i neki vrhovi, ko zna gdje. I to je to, znači vidjeli smo malo i južni dio, jugoistočni. S Ivačke glave, malo ispod ovdje, ali ovo je odmah. Ne spuštam se još 2 minute. Pa idemo dalje. I dalje se spuštamo, dosta pažljivo, da ne padne. Ipak sam ja sam, ja moram duplo paziti. Evo ga, idemo tu dolje, spuštamo se. I evo nas, stigli smo. Evo vidite, tu gore je spomenik. A mi smo odavde stigli. I tu vidite, tu sam se ja parkirao. Sad ćemo kao i inače. Kameru. Op, tako. Kao i inače, zaustavit ćemo navigaciju. Da vidimo. Da vidimo šta smo sve obišli. Ja se sprema. Spori mi je mobitel, smrznuo sam se. Vrh je, uvijek na vrhu je hladno jer stojimo i puše. I minus, ne znam koliko, 10 valjda. Jer gore je hladnije nego tu. Zato jer je više, viša visina. Evo ga, tri papuke. Ivačka glava, 913 metara. Vrijeme hoda 1 sat 14 minuta. 5,2 km, 4,2 km na sat. 170 metara gore i 160 dolje. Vidite profil uspona. Evo. Sad kad uključimo internet, onda će se to ispremiti. Da provjerimo da ovaj mi kamera snima, snima. Dobro. Jer prekida nešto na ovoj velikoj hladnoći. Evo, to bi bilo to. Jedan vrh s Papuka obiđen, predivni su pogledi na sjever, na Slavoniju i na zapad, na Radar, vidjeli ste gore s vrha, pogledajte još jednom. Tako da nadam se da ste uživali, ako vam se video sviđa kliknite like, pretplatite se, pogledajte još neki od mojih vrhova iz serijala Svi hrvatski vrhovi, gdje ja obilazim sve hrvatske vrhove iz hrvatske planinarske obilaznice. Ako ste u mogućnosti, možete me i podržati u tome, donacijom koje kune, dolara, eura, dolje u opisu vam je link. Ako ne možete, nema veze, bitno da gledate videe i to već pomaže i da se pretplatite. Evo, to bi bilo to za danas. Vidimo se u obilasku sljedećeg vrha ili u nekom sljedećem videu. Vi koji me pratite znate da stavljamo malo i druge videe, ne samo iz s obilazaka ovih svih hrvatskih vrhova, nego iz drugih planina i tako. Evo, to bi bilo to. Želim vam sreću u prirodi, u planinarenju, pogotovo ako idete po ovako hladnom vremenu kao ja. Mene sad još čeka povratak do doma, otprilike 3 sata vožnje. I to je najgori dio.
I to je to. Vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!